U Hrvatskoj oko 140 tisuća osoba, odnosno 3% stanovništva, ima dijagnozu cerebralne paralize. Ukratko, riječ je o grupi neprogresivnih poremećaja pokreta i položaja uzrokovanih defektom ili oštećenjem nezrelog mozga. Na današnji dan osobe sa cerebralnom paralizom i njihove obitelji žele skrenuti pozornost javnosti na svakodnevne probleme kako bi im svakodnevni život bio lakši. Sama priča o nacionalnom danu je započela u Hrvatskom savezu udruge cerebralne dječje paralize 5. svibnja 2001. kada je na inicijativu Saveza Hrvatski sabor prihvatio 5. svibanj kao nacionalni dan kojim se željelo poručiti i reći javno o problemima i potrebama djece s cerebralnom paralizom i odraslih. A najviše problema imaju upravo odrasle osobe sa cerebralnom paralizom i to kod zapošljavanja i samostalnog života. Problem života nakon 21. godine, odnosno nakon smrti roditelja, sad imamo neke male šumove u komunikaciji s Ministarstvom znanosti, obrazovanja i sporta zbog asistenata u nastavi, ali nadamo se da će se to riješiti na obostrano zadovoljstvo. Bićemo glasni zato što imamo konvenciju o pravima osoba s invaliditetom i nju se pokušava staviti negdje sa strane, međutim pravno je ona na prvom mjestu i u praksi bi tako trebala i biti. Uz to veliki je problem zapošljavanje osoba sa cerebralnom paralizom. 34-godišnji Raul Kevrić završio je pravni fakultet još 2008. godine, a tek je nedavno preko udruge uspio pronaći posao, i to privremeni do 12. mjeseca. O iskustvima tijekom odlazaka na razgovore za posao mogao bi napisati knjigu. Dosta je teško. Ja recimo imam problem s tim što vizualno ostavljam loš dojam, a sposobnosti mi ne otkažu, čak su mnogo čemu iznad prosjeka, ali problem je što ne mogu u 3 sekunde impresionirati prosječnog poslodavca, zato što se krećem tako kako se krećem. U zadnje vrijeme imam dojam da se unazad godinu dvije nešto pomaklo, jer su ljudi prestali barem na prvu reagirati kao da vide vanzemaljca, ali na početku kad sam počeo tražiti posao sam doživio svašta, mislim da nije za televiziju. Jedna od aktivnosti udruge povodom nacionalnog dana je spot koji su članovi snimili prije 10 dana, riječ je o pjesmi Kvarneru. Mi poručujemo da narod vidi da kako se mi invalidi družimo sa ljudima i kako mi živimo na Kvarneru. Riječka udruga osoba s cerebralnom paralizom skrbi o 395 članova, a kako kažu članovi, zadovoljni su načinom na koji ih prati grad i županija.